kad sanjaš, pa ti se desi. Ja. Od prve minute svi igrači, igrači s klupe, treneri, svi smo disali ko jedno, stvarno ovoga, utakmica jedna za sjećanje. Di nam je u Londonu mrvicu falilo da dođemo do neke bolje šanse, ovdje je sve prolazilo. Je. Stvarno ovo su rezultati za povijest, tako da evo, stvarno uživamo svi u ovim trenucima. Tutnji sada sa svih strana, iz svih grla koja su ovdje na stadionu, nema ih mnogo, ali čuje se pjesma Dinamovih navijača. Nema bloka, sruba kaznenog prostora, ne može, ugolio Ris, Mislav Ošić zabio je hat-trick u ovoj utakmici, Dinamo vodi 3-0 protiv Tottenhema. Mourinho je pokušao sve najbolje snage je stavio na teren, ali ni to mu nije pomoglo danas. I think they won because they were not individuals. They won because they were a team, they were a group, they were a family. Everybody was working together. Even the guys on the bench were screaming and shouting and asking for every decision of the referee and they were a family. They were a family that was strong and they deserve to celebrate. Tottenham je ostao što je ostao. Mi smo napravili korekciju u svojoj momčadi. Mi smo vidjeli u kojim stvarima smo griješili. Zatvorili smo tu centralu izuzetno dobro. Nisu nam ništa napravili kroz sredinu. Pustili smo im bokove. A znali smo imamo dva jako dobra skakača i to je urodilo plodom. Polu kontra koja je izuzetno dobro funkcionirala, ali ne samo to, mi smo se i sa kontinuiranim napadom dizali, na momente zaista stiskali i to nam je dalo tu jednu dodatnu dozu samopouzdanja da možemo. Mislim da smo sami sebi sad dokazali da možemo igrati na jednom visokom nivou protiv ekipe kao što je Tottenham, tako da sad kogod nam dođe imat ćemo možda, nećemo imati tu neku kočnicu u nama koja nam se možda u Londonu desila, tako da moramo nastaviti dobro raditi, biti koncentrirani, ponizni, svaki trening odraditi maksimalno da se možemo nadati najbolje. How many times my players they saw videos of Orsic actions? How many times they saw it? They watch it. Right-footed winger on the left side comes inside. Fantastic curve for scoring goals. Other times goes short on the first post. How many times they saw it? Look at the first goal and is a replica of how many situations I spoke with the players. So I praise the Dinamo guys because they gave everything they deserve. Iskreno, ja osobno sam htio izbjeći samo njih i ne radi igrača njihovih, nego baš radi Mourinha, jer to je pobjednik, to je čovjek koji jednostavno ima taj takav mentalitet i on to sve prebacuje na igrače i odmah je automatski teže i odmah igrači postaju bolji i imaju veće samopouzdanje i teže igra protiv njih. I malo eto, izvukli smo njih i prošli ih na kraju. Dobili smo vrlo jakog atraktivnog protivnika koji je želio kroz ligu, Europa ligu, ostvariti plasman
sljedeće godine u Ligu šampiona. Oni su željeli to natjecanje osvojiti. Znamo da Mourinho do tada nikad nije izgubio u tom natjecanju. Svi znamo vrijednost momčadi Tottenhema, koliko je to miliona uloženo, koliko je investirano i koliko kvalitetnih nogometaša. Mourinho koji je jedan od najboljih na svijetu. Svi smo se, cijela slačionica, cijeli stožer, fizioterapeuti, doktori, svi smo bacili jednu internu kladionicu koja će pogoditi protivnika i svi smo nekako priželjkivali nekog nominalno slabijeg, po imenima slabijeg, mada već tu nije bilo nekakvih preslabih protivnika. Baciš to iz te želje da odemo još korak više nego što je to bilo prije dvije sezone kada je Neno i njegov stožer dogurao do utakmice sa Benficom. Nakon izvlačenja Tottenhema, prva reakcija je bila šteta, staćemo gdje smo stali prije dvije godine. Realno da, teško je bilo uopće očekivati protiv Tottenhema, nadat se bilo čemu, ali naravno, sportaši smo i ne priznamo nikome da je bolji dok to ne potvrdi na terenu. Iskreno, opet bi lago kad bi rekao da smo bili zadovoljni, nismo bili zadovoljni niko od igrača, tako mislim da stožer, uvijek je lijepo igrati sve te velike utakmice i protiv najvećih klubova na svijetu, tako i protiv Tottenhema, ali s druge strane ipak htjeli smo što slabijeg protivnika, ali isto tako vjerovali smo da je sve moguće, da je to nogomet, zato je i najzanimljiviji na svijetu i eto, ispalo je tako kako je ispalo. Nismo htjeli, što se tiče tih, samo smo rekli kao ajde, nećemo Engleze, sve ostalo je dobro. Na kraju izvukli njih i eto, nije moglo bolje ispasti. Ako je bilo dvojbi, a bilo ih je i u medijima, kako će se Dinamo postaviti, mislim da je sada nakon 30 minuta sve jasno. Dinamo je odlučio ovdje zatvoriti prilaze svojim vratima i pokušati što dulje držati rezultat, ne primiti pogodak. Hoće li biti snage za eventualno neki ozbiljniji juriš tamo prema kraju utakmice, to tek trebamo vidjeti. Mislim da je rijetko ko vjerovao da ćemo proći, rijetko ko je vjerovao da ćemo proći sad, da ćemo uspjeti nadoknaditi dva gola za ostatka, ali stvarno svi u slačioni su bili uvjereni da ćemo pobijediti. I na sreću Oša je imao, ne znam, utakmicu života. Mislim da je bilo ko odigrao takvu utakmicu, bila bi utakmica života, nebitno na kojem nivou natjecanja u Europi ili odigrao jednu utakmicu za pamćenje i još jednom uskidan kapu, znači napravio nešto neponovljivo. To je jedan put za jedan život, nego za 10 života da netko odigra takvu utakmicu i siguran sam da će i ta Dinamo pobjeda i Oršićeva tri gola pisati i svijetliti zlatnim slovima i za nekoliko stoljeća. Stvarno je to specifična utakmica i podvig kluba, ali bogme i Mislava Oršića. Mislim, kapa do poda, ne znam kaj bi rekao, zato što takva večer se događa jednom u, ne znam, 50 godina, a Dinamo je danas pokazao protiv jednog vrhunskog protivnika da je jednostavno bolji. Ono što svakako treba istaknuti, činjenica da niti u jednom trenutku, to smo pričali i kroz drugo poluvrijeme dok smo gledali utakmicu, nije djelovalo bez obzira na tih 2-0 kao da je Jose Mourinho ili kao da je Tottenham podsjedio Dinamo. Oni su došli s onim najboljim što imaju, ubacio je Bela u drugom poluvremenu. Dakle, bilo je tu možda malo u primisli, teško reći kod njih straha, ali određenog respekta prema Dinamo. Mourinho je trener, svi znaju kakav je trener. Ali u očima svih nas igrača koji smo u tom trenutku bili u slačionici, sigurno da je još svima se podigao u oči, nam je napravio gestu gdje on i Tottenham ispadaju 3-0 s takvim rezultatom, dolazi u slačionicu, održao jako lijep govor s kojim nam je čestito svima i mislim da se ponio jako gospodski i ne bi se usudio da bi puno trenera, da bi uopće koji trener u toj situaciji uopće došao u slačionicu i održao takav neki uopće govor i čestito svima. He said that you know, football is about skills and it's about mentality and it's about balls or something, and he said that these guys up there think that
the most important things is your skills, and but you showed today that having balls and heart is like he said, that balls and heart comes first, and you showed that today. So yeah, but he's right. I mean, of course they have maybe more quality players than us, but we had bigger balls and bigger heart, and we showed that. So yeah, Chris. Respekt, jednostavno respekt, svaka čast čovjeku koji je prošao toliko toga i nakon svega se ponizi i čestita boljoj ekipi koja je u tom trenutku bolja, pokazala na terenu da je bolja. Iako iskreno u tom trenutku ga nisam previše doživljavao jer sam bio toliko sretan i toliko emocija da sam se zahvalio, ali meni je bilo bitno samo da smo mi dobili. So you beat Tottenham, and it's, yeah, I don't know, it's hard to describe. It's just like when you're a little kid, you dream about things like this. You've seen these players on the TV, and then you beat them 3-0 at home, and party outside the stadium after, and yeah, it's hard to describe. It's just like childhood dream, and yeah, it's unbelievable. Already at that time, it was things that happened was like you feel like, is this a dream or is it real? And then Mourinho come in and he celebrate you and tell you as a team how good you've done, and just less unreal experiences came more and more, and you know, after this day, I think a lot of us has got a lot of confidence, and like if we can do this and things like this can happen, what can stop us? Govorim da smo vjerovali nešto previše u prolaz, nismo. Bili smo optimisti, ja sam sam i neki, ja sjećam, tu smo pili kavu, sjećam se par igrača, ja sam prvi rekao da, nisam rekao da ćemo proći, ali sam rekao da će biti dobro. Znači, to sam vjerovao, da nećemo izgubiti, da ćemo odigrati odličnu utakmicu i da možemo pobijediti. Sad, da sam vjerovao prolaz, neću to govoriti, ali nije da nisam vjerovao, ali nismo uopće razmišljali prema tome i imali uopće neka očekivanja. I eto, odigrali smo takvu utakmicu, cijela ekipa mislim da je odigrala strašnu utakmicu i eto, poklopilo se da je Oršić imao onakav dan i eto, napravili smo čudo. Ti znamo kakav je Tottenham klub, bez obzira na utakmice, kad smo došli gori, opet ostaneš malo pod dojmom stadiona, kako je to sve unutra, svi znaju tko je i šta je Tottenham u svijetu nogometa. Jednostavno, kad ne krene kako treba, onda se nekako vuče ta nervoza, panika i nesvjesno se povlačite prema nazad, prema naprijed, ne možete više, vas oni ubiju pasiranjem velikim, tako da što se tiče prve utakmice, rekli smo da bi svi je zaboravili što prije. Mislim da nismo mi odigrali lošu utakmicu. Mislim da koji na početku, prije bi se usudio reći da smo malo, prevelik respekt smo imali prema njima i previše smo ih respektirali, previše smo povučeni bili, ali sveukupno mislim da nije bila loša utakmica, nego jednostavno oni su sami po sebi kvalitetni, mi smo ih malo previše respektirali, malo se previše povukli, bilo je pitanje samo vremena kad ćete oni kazniti, jer takvi klubovi kažnjavaju sve što mogu. Ali kažem, nakon te prve utakmice, bez obzira na tu izgubljenu utakmicu od 2-0, vidjeli smo da ipak to nije ništa wow i da je to, da se može tu nešto napraviti. Ako pogledaš, nisu imali toliko prilika, imali su inicijativu, imali su posjed, ali nisu imali toliko prilika i zato smo mislili da smo ostali malo nedorečeni, da smo mogli više napraviti tamo. Pa precijenili smo ih previše, jednostavno mislili smo da su drugi svijet, ne znam šta, u biti čak smo u toj utakmici shvatili
da možemo puno više protiv njih i da jednostavno imamo svoje šanse u Zagrebu. Iako mnogi koji su gledali na televiziji rekli su ono, nemate nikakve šanse protiv njih, jednostavno pokazali su nadmoć. Mi smo baš u toj utakmici osjetili da možemo s njima. Bili smo svjesni da će biti teško, ali smo išli opet hrabro igrati i odigrati te utakmice, dati sve od sebe, da pokušamo možda iskoristiti neke slabije strane ili trenutke u momčadi Tottenhema. Prva utakmica u Londonu, možda čak je bilo malo i previše respekta, iako moramo priznati da je Tottenham u toj utakmici bio jako dobar, moćan, brz, i da su zasluženo tu utakmicu pobijedili. Po post analizi te utakmice shvatili smo da smo bili blizu i tada. Nitko nije bio tog dojma za vrijeme utakmice, ali kroz post analize vidjeli smo nekakve stvari za koje se možemo uhvatiti, vidjeli smo tu par detalja koji u toj utakmici nisu funkcionirali, a možda da su bolje funkcionirali mogli smo i mi ugroziti njihov gol, mogli smo i mi doći do pogotka. To je bio nekakav temelj za uzvratnu utakmicu i te nekakve sitne prednosti koje smo vidjeli, te nekakve pukotine u igri Tottenhema smo fantastično iskoristili u toj utakmici na Maksimiru, ali naravno, bilo je tu i faktora sreće na našoj strani. Mi smo tu utakmicu pripremali praktički od leta iz Londona pa sve do te utakmice. Tako da i Zoran je bio veliki kotačić u toj pripremi. Praktički dva dana prije utakmice on stjecajem okolnosti i poznatih mora odstupiti. Ali mi se osjećamo komotno jer je sve spremno i sve pripremljeno. Bili su to još ono završne stvari, prekidi i nekakva postavljanja u prekidu igre zadnji trening. I ja sam to već istaknuo, moja uloga je samo bila onako izaći na onu liniju na kojoj obično on stoji tokom utakmice i menadžirati toliko koliko još možeš sami tijek utakmice, upravljati nekakvim izmjenama i sve je to dobro i lijepo se poklopilo. Damir Krznar, nakon svih turbulencija, nakon što je Vrhovni sud potvrdio presudu Zdravku i Zoranu Mamiću, Damir Krznar sjeo je na Dinamovu klupu. Čuli ste riječi Josea Mourinha koji je rekao da ne vjeruje da će se dogoditi bilo kakve velike promjene. Riječ je o prvom suradniku Zorana Mamića, o treneru koji je bio vrstan igrač, koji je potvrdio i svoje trenersko znanje. Lagao bih kad bih rekao da mi nije žao da nisam bio na terenu, na liniji, da nisam bio uz momčad. Mislim da je to jedino normalno. Međutim, silno sam se veselio i proveselio nakon utakmice sa dečkima i silno ponosan na njih, na stožer, na sve što su napravili. Stvarno, ono, privilegija je biti njihov trener, odnosno bio sam njihov trener veći dio sezone, raditi sa takvim dečkima u sve neke poteškoće koje su normalne. Međutim, mislim da smo tokom sezone ostvarili prekrasan odnos, pun povjerenja, respekta i ozbiljnosti i zafrkancije, da je bilo nekakvih iskakanja, je kao i u svakoj ekipi i svugdje, ali to smo rješavali unutar obitelji, što se kaže, unutar slačionice, i mislim da je čak naša najveća pobjeda ekipe i stožera, kad govorimo samo o tom segmentu, što svi ti neki sitnice ili problemi koji su se dešavali u slačionici nigdje nije procurilo u javnost, što govori o kompaktnosti grupe i zajedništva. Zoran Mamić u sportskom je dijelu kao igrač osvojio 8 naslova sa Dinamom, odnosno 8 trofeja sa Dinamom od 1993. do 2006. 4 naslova prvaka kao trener, sportski direktor 5 trofeja, a kao sportski direktor 14 trofeja. Ono što je njegova sportska ostavština, to će mu sasvim sigurno ostati, svoje borbe će dalje voditi na nekim drugim terenima.
požurili su mnogi odmah zazivati raspad Dinama, kluba Zagrebačke nogometne tvrđave. Neće to biti baš tako lako srušiti, jer temelji su postavljeni vrlo, vrlo čvrsto. Imali smo plan, imali smo taktiku koju su nam rekli da kako da odigramo, trener kako nam je rekao da odigramo, tako smo radili cijelu utakmicu, znali smo da ćemo dobiti šansu, eto, maestralni Oršić koji je, ima svoj dan, ali baš ekstra dan, donio nam je tu 3 gola i prolazak dalje. Fantastična atmosfera, fantastična utakmica ovdje doma. Možda jedan od najvećih uspjeha u povijesti kluba. Vjerovali smo da možemo dobiti, ali da ćemo tako nešto napraviti. Negdje smo, podsvijesti smo imali, ali znali smo da će biti teško, ali eto, hvala Bogu, to se desilo. Nemaš više šta izgubiti, ubaciš sve karte u napad i prođeš dalje. To je utakmica koja se ne zaboravlja. A sa sobom nosi onaj trenutak kada shvatite da se za ovaj klub, za naš Dinamo, vrijedi boriti svaki dan. S obzirom da je zadnji ovakav uspjeh Dinama bio prije 53 godine, dovoljno govori o tome kakvu satisfakciju to predstavlja. Činjenica kakve rezultate postiže momčad već 3. sezonu za redom, pokazatelj je kako je ovakav uspjeh ne dolazi preko noći, nego je plod dugogodišnjeg rada. Vjerovao sam, ali sad da vam kažem da sam bio siguran, to bi stvarno bilo neiskreno i nepošteno. Zanimalo me da Dinamo osvjetla obraz i svoj, prvenstveno vlastiti, hrvatskog nogometa i da ne dođe do nekakvog, ne znam, poraza u većoj mjeri. Međutim, kako je utakmica rasla, tako sam sve više i više bio ponosniji i optimističniji, jer Dinamo je već u prvom poluvremenu, kad je bilo 0-0, mogao povesti sa 2 gola razlike. Tako da nije bilo ništa u utakmici neuobičajeno, nego je utakmica išla, ja bih rekao, od prve minute na mlin Dinama. To je jedan od najemotivnijih događaja općenito u mom životu. Zato što je ta pobjeda koja je velika, koja je veličanstvena, koja je plod enormnog zalaganja naših igrača, došla u jednom jako teškom trenutku za nas u klubu, jer smo 3 dana prije te utakmice morali ostati bez dosadašnjeg glavnog trenera Zorana Mamića i zapravo nitko nije znao šta će ta utakmica donijeti, na koji način će Zoranov stožer reagirati na izazov koji ih čeka, unatoč činjenici da su oni imaju istu nogometnu ili sličnu nogometnu filozofiju, niko nije znao šta će se dogoditi. I u tom trenutku, dakle, nekakvom teških emocija za nas, dogodila se jedan klimaks, jedna katarza, jedna ekstaza i ja to nikad u životu neću zaboraviti i jako sam sretan i ponosan da sam uopće mogao biti na toj utakmici i biti dio toga. Nakon prve utakmice u Londonu, koju smo nažalost izgubili, činilo se da nema puno šansi, ali naravno uvijek se nadamo i uvijek želimo pobjedu. Evo, žao mi je što na ovoj utakmici nismo imali priliku imati navijače na tribinama i pružiti ovakvu spektakularnu igru pred punim Maksimirom. Nas je bilo svega 10 i mogli smo imati samo jednu malu delegaciju. Mi smo izgubili glas navijajući i pokušavajući igračima dati do znanja da je netko tu za njih. A onda smo naravno u jednom trenutku začuli i huk navijača izvan tribina stadiona. Moram reći, bilo je sjajno vidjeti scene slavlja igrača i navijača nakon utakmice, jer igrači su definitivno zaslužili podršku i sigurna sam da je i njima, da im je i to dalo dodatni impuls da nastave ispisivati povijest.
ja mislim da nam je to dalo potrebnu energiju da izdržimo sve izazove kojima smo izloženi, da izdržimo sve negativne udare kojima smo svakodnevno, ajmo reći, meta, jel? I mislim da nas još uvijek kao klub sve to drži, ta emocija koja se tu večer dogodila. I ona će sigurno biti na posebnom mjestu u Dinamovoj povijesti. A najveći kompliment kao krunu cijele te sezone sam doživio kad sam slušao, odnosno gledao ponašanje Mourinha, koji je za mene najveći trener svijeta, svih vremena, koji je išao od čovjeka do čovjeka, od slačionice do igrača, svakome čestitati, i kad je u nekoliko navrata na preskonferenciji prilikom davanja drugih izjava govorio Dinamo Family Club. Mislim, to evo sad se sad naježim, toliko mi je to kruna svega, jer da jedan stranac je tako karizmatičan, kažem, za mene najbolji trener svih vremena u svijetu, da prepozna u čemu je snaga Dinama. A ja znam da sam ju zajedno sa gospodinom Barišićem, predsjednikom kluba, gradio, i mi smo sebe uvijek nazivali obitelj. Uvijek u prigodom nekih govora, proslava, nekakvih datuma važnih kluba ili nekih slavljenja pobjeda, uvijek bi se obraćali zaposlenicima i igračima: mi smo obitelj. I onda dođe stranac i kaže: Dinamo je obitelj. Mislim, to mi je bilo wow, to mi je bilo na urangu tri Oršićeva gola. Ovo je na neki način jedan mali krešendo kad govorimo o ovom četvrtfinalu Evropske lige. Ja sam bio jako veliki optimista, jer sam vidio da je klub, da su igrači tu, da je kvaliteta tu, da je organizacija jako dobra, da je stručni rad jako dobar. Bez obzira što smo imali poteškoće, vi znate i razloge, da je jedan izvrstan trener pa ode, nema ga, ali smo to sve nadoknadili i mislim da to pokazuje ovo četvrtfinale koje smo osvojili, i moram priznat da je to, eto, objektivno govoreći, mi imamo tradiciju u tome. Bilo bi nezgodno reći da Dinamo je 67. bio prvak u toj drugog formata u toj Evropskoj ligi, ali ovaj uspjeh je ravan tome, ako ne i veći, i zaista je on došao, ne bih rekao neočekivano, mi smo ga željeli, i potvrđuje da smo u pravu kad govorimo o upornom, stručnom radu, poboljšanju organizacije, modernizaciji čitavog načina rada, što je rezultiralo i takvim zaista velikim uspjehom četvrtfinala Evropske lige. To je zaista veliki uspjeh. Biti bogat ne znači nužno biti uspješan, a Dinamovi rezultati su potvrda te teze. Kao i u svakom poslu, vjera, ambicija i predanost su jednostavno zajamčena formula uspjeha. Naša momčad je pokazala da kada želi, da se može nositi sa svime. I uvjerena sam da će opet dati 200% na terenu. A što se tiče naših očekivanja, ona su kao i obično velika, jer bez postavljanja visokih ciljeva nema velikih rezultata. Jedno je sigurno, a to je da će ova utakmica definitivno zauvijek biti u srcima svakog našeg navijača. Nakon Oršinog trećeg gola ja sam umro na minutu, ja nisam bio svjestan opće di smo, šta smo, svjesni smo bili, šta znači taj treći gol i da je najbitnije u biti izdržati do kraja. Cijela klupa je bila, četvrti sudac, sjećam se da je poludio s nama, jer je cijela klupa, igrači i stožer, svi smo bili praktički na out liniji, i kod tog zadnjeg sučevog zvižduka, tu je blackout onaj bio. Di stvarno prvu minutu nismo znali uopće di smo, a onda je krenulo slavlje, nenormalno, znali smo da su navijači već ispred. Mislim da smo svi duboko u sebi s jedne strane mislili da su takve stvari nemoguće, a s druge strane mislim da smo se svi nadali i vjerovali da se čuda događaju. Pokazalo se da to nije bilo zapravo čudo, nego da je Dinamo zaista zaslužio takav rezultat, pokazao kvalitetu, i mislim da smo svi ostali šokirani. Nakon utakmice su ti trenuci bili, baš smo svi bili onako jednostavno izvan sebe.
Moram priznati i biti iskrena da nisam vjerovala, ali kada je Oršić krenuo zabijati prvi, drugi i treći gol, moje osobno viđenje toga je da se jednostavno Bog odlučio proslaviti kroz njega i kroz Dinamo u tim trenucima kada je cijeli taj tjedan bio onako dosta malo uzburkan. Ali me posebno tu veseli vjera kolega, cijelog, znači ljudi unutar kluba i van kluba, gdje su i moji prijatelji i poznanici znali reći ma vjeruj, kao vidjet ćeš, ono, proći ćemo dalje. Tako da me, recimo, taj trenutak me posebno raduje jer ono, stvarno, valjda kad vjeruješ, to se onda i dogodi. Jedna od najljepših večeri hrvatskog klupskog nogometa, ako ne i najljepša, Dinamo je danas odigrao maestralno. Mislim da smo pokazali svijetu da je u nogometu sve moguće, bez obzira kolika je veličina taj drugi klub, pod navodnike veći klub od Dinama, financijski je veći, ali i, kako se kaže, veći se klubovi pobjeđuju i nadali smo se tako da će biti protiv Villareala, ali mislim da je falilo malo energije i previše zamora. Falilo je nešto malo više od sreće. Analiza Villareala je već pokazala koliko su nezgodna momčad. Uz to što su nezgodna momčad, nezgodna su momčad za naš stil i za naše viđenje nogometa. Znači, ono što mi igramo s tim stilom nogometa im je teško parirati. Sad je tu dvojba, da li mijenjati nešto svoje ili jednostavno bez obzira na to sa svojom igrom pokušati dobiti. Dali smo sve od sebe, pokušali smo sve, ali u tom trenutku Villareal je bio bolja momčad, zrelija momčad i nismo uspjeli. Da li bi danas nešto mijenjali? Možda i bi, ali to nije garancija da bi ishod bio drugačiji. Mislim da smo bili u najgorem trenutku zakinuti za Gavranovića i mene. Mislim da imamo odlične igrače i na krijelima imamo odlične igrače u vezi, ali svi ti igrači koji su zauzimali našu poziciju nisu klasične špice koje jednostavno ne mogu ponuditi svoj najbolji nogomet i pokazati sve svoje vještine na toj poziciji. Mislim da ili ja ili Mario da smo bili u optimalnoj spremi da bi imali sigurno puno veće šanse. Čuli ste puno ocjena, procjena i analiza onoga što i kako bi se trebalo igrati u večerašnjoj utakmici. Sasvim je sigurno da je veliki hendikep za Dinamo činjenica da nema pravu špicu, a TMVN će sasvim sigurno dati sve od sebe, ali evo tako se dogodilo. I think Villarreal were maybe a little bit better than us. Tottenham were also a little bit better than us, but against Tottenham we hit the day, and it's, when you play over two games, it's also a little bit about luck. And I think against Villarreal we in the first half of the first game we missed that luck you need, and we played very well from the beginning, and then they get this penalty where it's 50-50, and then when you play against a team that's better than you, you need these small things to go your way, and it didn't against Villarreal, but I don't think they were better than Tottenham for sure. I think Tottenham, a better team, we beat. So that's also why I think after that Villarreal game, we could have done it if we had a really good day and a little bit more luck. So of course you always want more. We did fantastic in Europe, but it was possible to beat this Villarreal team for sure. Jednostavno, nešto je nas je dijelilo, sad ne volim pričati to o sucima, ne znam šta. Moguće da je moglo biti ono penal, ko što je nama svirao penal, što je njima svirao penal, moglo je i nama se svirati, nije se sviralo. Pa taj mali opsajd od ne znam koliko centimetra, milimetra, jednostavno tako se desilo, ali Villarreal je bio bolji od nas u ove utakmice i zasluženo je prošlo. Oni igraju svako tjedan dana tako jake utakmice protiv velikih evropskih klubova, ali koliko su oni taktički i tehnički potkovani da je teško zamisliti to, možda na televiziji izgleda da smo mi mogli više nešto,
da smo u početku počeli igrati napadački, ali mi ne bi vjerojatno izdržali toliko svih 90 minuta napadati, jer predobri su, kako se kaže, tehnički, taktički, oni vas, nek vas izbace jedan, dva puta, već vam uđe nervoza i morate se automatski povući nazad. Mislim da uvijek se ima šanse, ali mislim da smo dali svako od sebe 100% i moramo biti jednostavno zadovoljni s ovim rezultatom koji smo napravili. Pa dobro, imali smo mi prilika kod kuće, kako smo izabili povedak, ali svirano je zaleđe. Šta je još tu bilo? Onda smo, došli smo tamo, jednostavno nismo htjeli žuriti i onda se desi par greškica, zabe nam dva gola i onda jednostavno opet nemaš šta čekati, ali mislim da je malo 45 minuta protiv tako vrhunske ekipe da se okrene rezultat u našu korist. Malo je sreće falilo, a Villarreal je dosta ozbiljna ekipa, imaju trenera koji je i osvajao te trofeje i koji zna pobjeđivati u tim utakmicama, možda je kvalitetni i Tottenham i sve, ali Villarreal je bio u tim utakmicama koje ekipa i eto, mislim, ostaje možda žala, ali eto, nema veze. Te dvije utakmice su pokazali da su bolji od nas. Mi smo naše šanse imali. Nažalost, u Maksimiru utakmica nije išla baš onako kako smo mi to htjeli. Bilo je teško, naravno, gledati s tribina i ne pomoći suigračima, jer sa malo više sreće mislim da smo mogli neki bolji rezultat doma uhvatiti, pa onda ganjati ili očekivati nešto uzvratu, ali sve u svemu mislim da moramo biti ponosni na ovo što smo napravili i nije sramota izgubiti od ekipe koja je došla do finala Europske lige. Raz malo tužni, ali jako ponosni. Sezona je počela dosta turbulentno. S obzirom na odluku UEFA da zbog gustoće rasporeda se igraju kvalifikacije na jednu utakmicu, nije to bilo ugodno. Onda još i nesreća u ždrijebu u smislu jakih protivnika, isto tako i gostujućih utakmica. Znači, ako sjetite Kluža, gdje smo prošli na 11-terce, veći dio utakmice igrali sa igračem manje i bili smo i spretni i sretni u toj utakmici. Prošli dalje, kako to obično biva, sreća je malo na vašoj strani, malo na drugoj strani, odmah nam se to vratilo protiv Ferencvaroša i ispadanje iz kvalifikacije za Ligu prvaka, ali ta nesreća je se pretvorila u jedan happy end, ušli smo u Ligu UEFA i u njoj napravili prekrasan rezultat. Bilo je teško, opet novi sustav natjecanja, obzirom da se igrala jedna utakmica u kvalifikacijama, mi smo prve dvije utakmice igrali u gostima sa Ferencvarošom i sa Klužom. Da je svaki poraz težak je, pogotovo ovaj koji nam puno znači, koji nosi mogućnost da se igra krupna faza Lige prvaka. Ja i danas mislim da mi nismo zasluženo izgubili tu utakmicu, iako sad teško je u kratkom vremenu analizirati. Međutim, to je nogomet i ja sam dosta dobro posložen u glavi što se toga tiče. Svjestan sam da ne ide uvijek u sportu, u nogometu onako kako ti želiš ili kako planiraš i da iz takvog nekakvog poraza moraš izvući pouke, izvući neke zaključke, nešto promijeniti ili nešto dodat. Da bi se vratio na pravi put. Na sreću mi smo to uspjeli i napravili
veliku, veliku evropsku sezonu. Ni u najluđim snovima nisam očekivao da će sezona za mene osobno biti ovakva. I osobno za cijelu ekipu, pogotovo nakon početka i kad su svi mediji govorili da je najgora ekipa, da ko zna kako će Dinamo završiti i ispadanje protiv Ferencvaroša za Ligu prvaka. Mislim da cijela Hrvatska, svi navijači mogu biti zadovoljni. Desilo se to da smo u prve utakmice ušli s Grčom, što je normalno, igraš veliko natjecanje i vrhunske momčadi, nije lako. I onda sa vremenom to popusti i onda se jednostavno prepustiš samoj sebi, igri i uživaš u onome što voliš i radiš. I kvaliteta dolazi do izražaja i eto, zato smo i ostvarili taj rezultat. Početak je bio stvarno težak, nismo uopće bili svjesni koliko smo u biti kvalitetni, imali smo dosta problema, ali ta utakmica, bi baš spomenuo tu utakmicu protiv Wolfsbergera koja je bila ključ svega. Zabili smo taj gol za pobjedu i jednostavno osjetili smo da možemo napraviti velike stvari u Europu i stvarno smo vjerovali da možemo, pa čak i dalje nego dokle smo došli. Užasan je bio pritisak medija, ali u negativnom smislu. Može se izvući stotine naslova, sad počinje rasprodaja, još malo pa nestalo, totalna rasprodaja u Maksimiru, odlaze vitalni igrači, niko neće ostati. Stvarala se jedna vrlo, vrlo negativna klima i naravno da je sve to trebalo menadžirati u slačionici, i ne samo u slačionici, nego u klubu. Tako da je bilo stvarno teško i ne ide to preko noći. Grupa se ne stvara preko noći, grupa se stvara vremenom, grupa se stvara povjerenjem. Sudio se da smo jako loše startali. Bodovno ne, uzeli smo prve tri utakmice, tri boda, tri neriješena rezultata. Ali usudio bih se reći da čak nismo zaslužili to, nismo igrali dobro, puno smo se branili, jednostavno kao da smo bili u nekom grču, ali s obzirom na to, kad smo tu uzeli tri boda, vjerovao sam i znao sam koliko smo, i bilo mi je žao zašto nismo tad više pokazivali, znao koliko smo kvalitetni, šta možemo, jer ipak ono, mi igrači vidimo i kroz trening i kroz neke utakmice u HNL-u, koliko smo u stvari kvalitetni, bilo mi je žao, ali isto tako, eto, vjerovao sam da možemo, da će se kad tad otvoriti, na kraju otvorilo se s tom utakmicom. Mi smo prvo opet dobili 1-0 taj Wolfsberger doma, di usudio bi se opet, nismo odigrali dobru utakmicu, ali eto, s tim golom i s tom pobjedom smo se digli, uzdigli, pustili, dajmo reći, tu neku košnicu ručnu, kako god se to može reći, i eto. Pa mislim da je mnogo važna bila utakmica protiv Wolfsbergera doma, gdje je bila specifična situacija i sa naše strane i sa njihove, puno igrača je bilo pozitivno. Tu utakmicu morali smo se nekako krpati i tu smo pokazali karakter, dobili smo, iako nije bila jednostavna utakmica i nije bila jedna od najboljih naših utakmica, važno je bilo pobijediti. Tu mislim da je bila jedna prekretnica, jedan početak jedne serije koja je bila posle fantastična. To je bio jedan teži period, znači igrali smo prije te utakmice, igrali smo u Rusiji protiv CSKA i dobili smo potvrdu iz hotela da ćemo imati hotel samo za sebe, da ćemo imati lift samo za sebe i da će se svi držati epidemioloških mjera. Nažalost, to nije bilo tako. Ali jednostavno iz toga, kad smo se vratili u Hrvatsku, nakon par dana počele su temperature, izolirali smo te igrače i trenere, testirali smo se praktički svakodnevno PCR metodom i na kraju smo uspjeli skupiti dovoljno broj igrača i za uspješan rezultat protiv AK-a. Bojali smo se i jedino pitanje je bilo koliko je njih bolesnih, koliko njih fali. Jer nama je zaista pola momčadi ostalo u autu, ostalo je i dva, tri, danas dvoje, troje iz stožera i bila je to teška situacija, a onda onako dogodilo se da i na drugoj strani nekako podjednako oslabljen i vac. Wolfsberg je došao na tu utakmicu onako isto sa željom da sve riješi u toj utakmici.
da puno toga napravi s obzirom da smo i mi u tom hendikepu. I bila je to dosta, dosta škakljiva utakmica i ukazao se Atijemen i ta utakmica je prekretnica. Taj pogodak je prekretnica, jednostavno iz mučenja, takozvanog mučenja, kako su to svi volili predstaviti u dakle, te prve dvije utakmice 0-0-0-0, mi zasjedamo na čelo ljestvice i više ne ispuštamo tu poziciju. Prva dva trenera, u ovom slučaju ja kao glavni trener i Krki kao moj prvi asistent, smo bili u koroni, nismo bili u mogućnosti biti na toj utakmici. Naravno da stožer koji je radio tada, to je stožer koji dugo godina radi zajedno skupa sa menom. Znamo kako dišemo, međusobno znamo što tražimo, znamo što očekujemo. Tako da Alen koji je faktički bio šef u toj utakmici, odradio jako dobar posao pripremu, bili smo stalno u komunikaciji i prije utakmice i u tjednu treninga i za vrijeme utakmice. Svi smo silno željeli da tu utakmicu dobijemo, na svu sreću smo i dobili, iako je bila teška, onako nije bila razigrana, nije bila moćna, ali zaslužena bila. Tu se vidio taj duh momčadi, di nas 7, 8, 9 bolesnih, svaki za svojim ekranom kod kuće, diše sa momčadi, navija za momčad, komuniciramo munjevito, čestitke u grupi, još utakmica traje, već svi čestitaju, svi zadovoljni i jednostavno dogodilo se uz to što smo proigrali, dogodila se i ta potrebna kohezija i konekcija ne samo igrača unutar tima, nego i stožera i momčadi. Jedna utakmica koja možda nije bila estetski lijepa protiv Wolfsburgera, kad je na kraju Dinamo dobio tu utakmicu, igrači su skinuli, ja bih rekao, teret sa svojih leđa. Olovo je nestalo iz njihovih nogu, to je se tako kolekvijalno kažu. Noge su im postale lakše, brže, lepršavije i onda je odjedanput to dobilo i estetiku, i razigranost, i radost, i konačnici rezultat. Tako da, kažem, to je nešto što nam je trebalo i mislim da sada ovi igrači će puno, puno lakše u budućnosti ulaziti u tu vrstu utakmice. Sada sasvim drugačije izgleda ta ljestvica. Dinamo je vodeći sa 8 bodova. Feyenoord ima 5 bodova. Wolfsberger ostaje na 4. CSKA je na 3 boda. Dolaziš u Rusiju gdje je praktički minus 10, ako se ne varam. Ne znam koliko je bilo. Dok je u Zagrebu tjedan dana kasnije je bilo plus 15, 25 stupnjeva razlike skoro. Pa, to mi je jedna, pa vjerojatno, najboljih utakmica Dinamo ih u Europi, gdje sam stvarno odigrao jednu odličnu utakmicu. Nisu golovi bili nešto atraktivni, niti je bilo sad nešto previše poteza. Napravio sam par lucidnih poteza koji su mi ono, sjećam se Zokija koji je bio za autliniju, petko ide u sredinu. Ja rekao daj mi loptu i onda smo zabili taj treći gol. Ali bilo je jako teško na jednom odličnom terenu, na jednom odličnom stadionu protiv ekipe koja stvarno ima kvalitetu, koja možda u tom trenutku nije bila u natjecateljskom ritmu, ali smo pokazali da smo superiorni. Krasnodar sam vidio, obzirom da sam gledao dosta utakmica Lige prvaka i neke utakmice ruskog prvenstva, obzirom da smo već u grupi igrali sa CSKA. Za nas je Krasnodar bio bolja ekipa u tom trenutku nego CSKA, opasnija ekipa, raznovrsnija. Kod CSKA se uglavnom svodilo sve na našeg Vlašića, daj loptu Vlašiću pa što on napravi. A ovdje je bilo raznovrsnije. Međutim, opet rekli smo, došli smo u proljeće, idemo igrati hrabru utakmicu, idemo se postaviti pametno, čvrsto, agresivno, sa respektom prema protivniku, ali sa svješću da mi vrijedimo, da mi imamo isto tako kvalitetu. I tako smo utakmicu odigrali i napravili sjajan rezultat. Te dvije utakmice su onako bile veliko zadovoljstvo i pod navodnicima uplašile nas koliko smo jaki. Po početku stvarno nismo bili, to je bilo 50-50, nismo bili sad nešto veliki optimisti, da smo bolji od njih puno ili nešto, znali smo da nas čeka teška utakmica, na kraju to dosta lagano izgledalo, ali nije bilo baš tako lagano, ali je puno lakše izgledalo.
ostaće mi uvijek u sjećanju, pogotovo zbog te asistencije. Mislav, kad smo, samo smo nadali se da ćemo što prije zabiti gol, da utakmicu uđemo ono lakše, da bez obzira primili gol ne, da što prije privedemo je kraju, tako da ostaće u jako lijepom sjećanju, bez obzira što ja nisam svjestan toga sad. Znali smo da su oni prema napred jako dobri, imaju jako dobre individualce i onda u sredini jako dobro kombiniraju. Znali smo da moramo skupiti sredinu i pustiti ih malo na stranu i čekati priliku iz kontre, jer to nam je ovoga i najjače oružje u Europi općenito, tako da ovoga uspjeli smo to iskoristiti i onda stvarno utakmica je bila dobra. It's a shame the season stops now because no, we have to work also next year and we have a lot more to give, and as a team personally there's always things to improve. Also in this team we have a lot of players who have a good age also with years to come, and yeah, I think we can do even better in the future. Ako je za nečim žal, onda je to što sve ove lijepe trenutke sezone, jedna od najljepših sezona u povijesti Dinama, osobito od samostalnosti Hrvatske, što su navijači bili uskraćeni za sve te lijepe događaje, da ih prate neposredno sa tribine. Tu ostaje veliki žal, 1000 puta smo komentirali u slačionici, šteta da nije bilo navijača, možda bi sve to izgledalo još ljepše i još bolje. Bez obzira što ih nije bilo, znamo da su bili uz nas, to nam zaista puno znači. I svi jedva očekujemo novu sezonu u nadi, da će ona biti uz nas, da će biti i pored nas i da ćemo sljedeću sezonu se jednako tako veseliti pred punim maksimum. Zadnje dvije sezone su zaista specifične i posebne s obzirom na prisutnost pandemije i zabrane imatelja gledaoca na utakmicama, tako da tu nam nije preostalo puno mogućnosti osim online platformi. No međutim, evo, ova nedavna kampanja Dinamovo proljeće koju smo napravili, gdje nam je zapravo za cilj bio potaknuti emociju kod navijača i osvijestiti ih da se bez obzira na zabranu odlaska na utakmice i druženja, da Dinamo igra knockout fazu Europske lige. U toj smo kampanji obojali zagrebačke fontane u plavo na nekoliko dana, te smo postavili Dinamove šalove na kipove 22 hrvatska velikana diljem grada Zagreba. Reakcija navijača i odjek same kampanje u medijima bio je zaista veličanstven. Još bih naveo i tu obljetnicu u povodu 110 godina postojanja kluba, kada smo navijačima po prvi put ponudili repliku retro dresa u kojem je klub odigrao svoju prvu povijesnu utakmicu. Pa mi smo vjerovali u tu momčad. Ono što je još bitnije, sam tim, svi igrači vjerovali su da mogu daleko, vjerovali su, moram to priznati, prije nas. Uvijek negdje postoji ta vrsta straha, međutim, Dinamo, ja bih rekao da je postao imun na strah, da je postao imun na stresove, jer ja ne znam da li ima primjera na svijetu klubova, pogotovo razine Dinama, ali čak bi se usudio reći u čitavom svijetu koji imaju takav kontinuitet. Poznato je iz povijesti da je puno lakše nešto postići nego to održavati, ponavljati kontinuitet. Ne? A evo, mi smo u 16 godina, odnosno u 17 godina, 16 puta prvaci, igramo svake godine grupno natjecanje, bilo Ligu prvaka, bilo Europsku ligu. Dajemo nemjerljiv doprinos hrvatskom nogometu i hrvatskoj reprezentaciji, jer smo bili u 3 godine zadnje drugi na svijetu i evo sada smo ušli u drugi krug Europskog prvenstva. Mislim da zahvaljujući Dinamu i cijeli klubski nogomet ide napred, jer Dinamo novce koje donosi iz Europe ponovo investirao i u svoju vlastitu mladinsku školu i u druge klubove, kupuje igrače od drugih klubova. Tako da ja bih rekao da svi nekako imamo koristi od tih rezultata i uspjeha Dinama i vučemo u pravom smislu smo riječi lokomotiva hrvatskog nogometa. Dinamo je izbacio Tottenham! Dinamo je u četvrt završnici Europa lige! Ovo je jedna od najvećih utakmica u Dinamovoj povijesti, ne samo zbog ove veličanstvene pobjede, nego
nego zbog svega onoga što se događalo, što je planirano. Tajming nije bio slučajan, ali odgovorio je Dinamo i bacio na konja, na koljena Tottenham. Neopisivo slavlje u Maksimiru, Dinamo Tottenham 3-0. Slavite svi vi kojima je Dinamo na srcu, koji volite zagrebački klub i koji imate sada razlog za slavlje.